Hrvoje Miličević. Gluhi telefon. Franu je iz čvrstog sna probudio zvuk poruke na Whatsappu. Otvorio je samo lijevo oko da pročita. Desno se još uvijek nije dalo iz sna. Zbog korone od idućeg tjedna nema škole do kraja godine. Neće biti ni online nastave jer učitelji štrajkaju. Slovkajući je pročitao. Odmah je poskočio iz kreveta kao skakavac. Desno se oko naglo otvorilo. Pročitao je tekst naglas još 2 puta. Da, točno je tako pisalo u poruci koju mu je poslao Ante, prijatelji susjednog razreda. Ma daj, zezaš me, natipkao je Frane. Ne zezam, sad mi je javio Bruno, čuo je od učiteljice, glasio je odgovor. Frane je rukom prekrio usta da se slučajno netko ne vidi njegov zadovoljni smiješak. Nitko ga ionako ne bi vidio